Okay. Njemački usisavač Vektor ima suvremenu tehnologiju koja koristi nov sustav vodene filtracije. Vektor snažno usisava svu prljavštinu i prašinu i one ostaju u vodi. Istraživanja su pokazala da su nezdrave odurne grinje prisutne svuda oko nas, pogotovo na toplim i vlažnim mjestima poput madraca, krčeva i tepika. One mogu uzrokovati alergije, pogotovo kod male djece. Vektor usisavač se proizvodi u Njemačkoj. Snaga Vektor usisavača je u moćnom 1500 bit turbo motoru. Tomas ima puno veću usisnu snagu od običnog usisavača. Temeljite čisti podove, tepih od najvišnih čistima mase od kamina. Svaka majka treba imati Tomas. Odličan je. Idealan za alergičare, astmatičare i za pušače, jer čisti zrak u vašem stanu.
Nema teoretska šansa da mene Ivica izbaci iz stana, to nikad neću dopustiti. Mislim, kuda da idem u Darko Pjenusom u stan? Jesi riješio? Doma pod kontrolom, ali dok je Helena tu, Darija se neće. Sljedećeg dana mehaničara iznenada posjećuje majka, koja je sa sobom dovela i malog Lovru. Donosi mu loša vijest. Na uvjet, mora se pomiriti. Dobro, pomirit ću se sami da otkad ne, ja moram ići, pusti sad moram ići. Kasnije, Darija i Ivica kreću u potragu za odbjegom kćeri. Zahvaljujući informacijama Aline i Ivice, dolaze im na romantičnu večericu. Služba za socijalna skrb, pa tamo idu oni koji ne mogu apsolutno ništa sami riješiti. Ja znam što želim. Plan odlaska u Italiju, čime dovodi svog uskoro bivšeg supruga do Ludončaja. Ja ti misliš samo na sebe i šta ne bude za njega? Šta ići ćemo po plaži i nećemo slaviti? Gospođo došli, kako ste se vi zamislili taj život u Italiji? I ovdje dok ste radili trebali ste pomoći obitelji. Sve vam na četku uskakala. Kako mislite to izvesti tamo gdje ne poznate nikoga? Gdje nemate obitelji? A u liječničku gdje nemate da mi ne govori. Tu sam radila, tamo neću raditi, tamo ćemo ti vrijeme svo vrijeme svijeta za sina i za sebi, da se brinemo njemu kako spada. Dobro, ali čim se bavi vaš novi dan? Vole vam dovoljno poslom da se brine za vas i za vas. Darko je rekao da Italija obično žene ne moraju raditi. Darko zaista voli djecu, ali draže bi mu bilo da su to njegov vlastita. On je od početka bio više za Kasnije, Helena je oputovala u Italiju, pa je Lovra danas slavi svoj 6. rođendan i veseli se svog poklona. Ja sam sad okej, sviđa mi se čitava ove priče sa
oboljenjima, zglobovima i poljubima. Da nemam circulation promoter doktora 2, Dijabetičari imaju jako velike koristi od circulation promotora. Stimulacija koja dolazi iz ovog uređaja potiče mišiće da se napinu i opuštaju u različitim sekundama. Tako se potiče napinjanje mišića, a to aktivira arterije, vene i limfni sustav da bolje